solarna yoga je drevna tehnika koju sam ja otkrio kad mi je bilo 25 godina i tada sam počeo istraživati tu tehniku, sve zapise o solarnoj jogi koje se nalazi diljem svijeta i zapravo to se područje sada pretvara u znanost. Vi volite reći da smo zapravo dobili na dar kompjuter koji se nalazi u našem tijelu i da smo s tim kompjuterom sposobni, dakle, kroz mozak naš i kroz naše oči upijati energiju sunca. Što nam ona donosi? Tako je. Naš mozak je doista super računalo koje vodi naše tijelo i mi upravo putem mozga možemo otkriti te skrivene moći koje se nalaze u nama i na taj način zaliječiti sebe i riješiti svoje probleme, kako u fizičkom, tako i u psihičkom smislu. Jer svi smo programirani da se sami brinemo za sebe i možemo doista upravljati svojim tijelom. Možemo usmjeriti svu svoju energiju prema tome pozitivnom i to je doista jednostavno i jeftino. Ali treba znati kada i kako gledati u sunce i treba početi s vrlo kratkim razdobljima. Kako ste vi počeli? Kako je zapravo najbolje za nekoga početi? Dakle, to je jedna vježba koja se radi u vrijeme kada je sunce sigurno, dakle onda kada ono nije opasno, i znanstveni su doista danas prepoznali da sunce nije uvijek opasno, da postoji vrijeme u danu kada ono donosi samo dobro i to je to vrijeme kada treba gledati u sunce i doista crpiti iz sunčeve energije. I na taj način ta energija ulazi u vaš mozak, neuroni u mozgu to registriraju i mozak postane regeneriran i radimo na sebi. Gledamo dijelove emisije koje nam je ljubazno kolega Krešo Mišak ustupio da bismo vidjeli kako vi to radite. Preporučate prilikom gledanja u sunce stajati na prirodnoj podlozi, ako je moguće bosi, ali ne na travi, nego na zemlji, odnosno na pijesku. Zbog čega? Tako je, to je nužno zato što se na taj način može bolje crpiti ta sunčeva energija. To je preporučljivo, ali ako ne postoje uvjeti, vi to možete raditi i u drugim okolnostima. Dakle, to nije obavezno da stojite na pijesku. No, bitno je, dakle, gledati u sunce i shvatiti da je to jedna isključivo pozitivna energija koja doista na vaš mozak može utjecati samo u tom dobrom smislu i može učiniti čuda za vas. I dobro je da vas netko vodi kroz taj proces. Ovo mi sad zvuči poput stabla s korijenjem u zemlji, odnosno nogama na zemlji, a s krošnjom prema suncu, dakle s očima prema suncu. Znam neke ljude koji su ovdje u Hrvatskoj već počeli prakticirati od nekoliko desetaka sekundi, došli su već do 20 minuta. I oni mi kažu da se osjećaju nakon toga gledanja u sunce kao ponovo ispunjeni energijom. Kakav je vaš osjećaj tijekom gledanja u sunce, a kakav je osjećaj poslije? Koliko znam, to je jedina hrana, doslovno i simbolički, koju vi uzimate, gledanje sunca. Tako je. Sunce vas doista energizira i mi znamo, zapravo znanost je prepoznala da je sve to što mi jedemo zapravo sekundarna energija od sunca. To je jedan sekundarni izvor. Prema tome, doista je logično da vas sunce u tom smislu može nahraniti.
ono što je bitno jest ukloniti taj strah iz sebe. Mi se svi bojimo toga i mislimo da je to nešto što je nemoguće. Međutim, to nije tako i već i znanost to danas prepoznaje. Jer gledajući u sunce, vi crpite iz sunca, energija ulazi u vas, a ta solarna energija već u vama postoji. I ona vas regenerira i polako se količina energije u vama diže, a glad se zapravo smanjuje. Više nemate osjećaj gladi. Dakle, kao što sam već objasnio, to je potpuno logično, jer mi zimi jedemo manje, a ljeti, odnosno zimi više, a ljeti manje. Prema tome, potpuno je jasno da vas sunce može energizirati. I doista se osjećate jako dobro poslije toga. I zdravo. Naš gost je obišao Zagreb, Split, Zadar, Osijek, bio i na Pašmanu sa svojim predavanjima. Izuzetno veliko zanimanje je naših građana. Sad odlazi izvan granica Hrvatske, ali koliko sam čula vratit će se on sigurno tijekom godine ili barem na godinu. Ako vas zanimaju detaljnije informacije vezano uz sun gazing ili gledanje u sunce ili mogli bismo reći hranjenje energijom sunca, obavezno posjetite web stranicu solarhealing.com. Tamo će vam biti sve objašnjeno i vjerujem da ćete uživati u pokušajima, samo nemojte to činiti baš u podne, nego kao što je gospodin Ratan Manek rekao, ili tijekom jutra ili možda još najljepše tijekom zalaska sunca. Hvala vam lijepa što smo završili emisiju ovako lijepom temom. Današnji oblaci kad se razmaknu, jer kroz oblake se ne može prakticirati ova solarna joga, onda možete i vi probati gledati u sunce. A sutra svakako probajte na vrijeme se probuditi i gledajte Dobro jutro u 7 ujutro i mi ćemo dati sve od sebe da pozitivno djelujemo na vaš početak dana. Oprostit ćemo se prigodno uz grupu Vatra i pjesmu Sunce. Hvala vam lijepa. Doviđenja. Doviđenja do sutra. Thank you.